Predstavljen je veliki projekt koji podupire razvoj djece u raznim sportovima. Prvenstveno cilj mu je pomoći djeci i mladima do 18 godina u Zagrebu unaprijediti sportske aktivnosti. U prostorima Sportskog saveza grada Zagreba predstavljen je veliki projekt koji podupire razvoj djece u raznim sportovima. Prvenstveno pomoći djeci i mladima do 18 godina u Zagrebu unaprijediti sportske aktivnosti. Naglasak na ovom projektu je zapravo uključivanje djece i mladih do 18 godina u sportske aktivnosti i prevencija sportskih ozljeda. Naime, kroz ovaj projekt će se na kvalitetan način prezentirati sportske aktivnosti svih naših partnera, naših sportskih saveza i klubova, ali isto tako u projektu će sudjelovati i one osobe koje su dakle trenere, imamo nutricioniste, liječnike i sve one ostale koji će raditi na edukaciji djece kako bi se kvalitetno bavili sportom uz što manje sportskih ozljeda. U projektu sudjeluje preko 52 partnera, obuhvaćeno je 27 različitih sportova, sve s ciljem očuvanja zdravlja i unapređenja sportskih programa. Izdvojeno je preko 860.000 eura, a najveći dio novca otići će na novu opremu i financiranje trenera. Posebno me veseli činjenica da su ovdje zastupljeni mali sportovi i naši kolege i kolegice koji kvalitetno rade u tim savezima i klubovima. Evo možemo istaknuti znači sportski ples, vušu, imamo skvoš, imamo sambo, biciklizam, akrobatski rock and roll i brojni drugi slični sportovi. Dakle, uz ove popularne sportove kao što su streljaštvo, rukomet, nogomet i slično. Zdrav temelj sporta bit će besplatan za svu djecu, a za one malo manje istaknutije sportove u Hrvatskoj, poput bicikliranja, brinu naši bivši profesionalci i olimpijci koji uspijevaju popularizirati ovakav tip sporta, pa je tako broj omladinaca u ovom sportu dignut za 100% spram prošle godine. Mi jesmo svjesni da je naš sport spada pod ove male, iako je globalno biciklizam jedan od najzastupljenijih sportova. Vi zapravo nemate kontinenta osim Antarktike gdje ne postoje klubovi, udruženja, utrke. Kod nas je zadnjih par godina došao u tu kategoriju niskih i ja sam sebi zadao nekako cilj kao bivši profesionalac da je to moj nastavak karijere i da želim vratiti biciklizam u Hrvatsku tamo gdje mu je mjesto. Naš klub pokriva dio brdskog biciklizma i cestovnog, dakle brdski donekle lakše šuma, priroda, dok cestovni ima svoje ograničenja. I za taj dio poligon savršeni koji nam za sad služi je lokacija sportskog rekreacionog centra Jarun. Sve dok se ne riješi pitanje velodroma kojeg smo prošle godine, to je 2025. izgubili. Ovaj projekt tako brine o sportovima poput hokeja, mačevanja, ragbija i slično, tako da mladi imaju priliku razvijati se i u onim aktivnostima koje su možda malo manje poznate.